Šupina, znači kamen mjesto. Dakle, se kreće ka svim planinskim vrhovima, šuplji kamen. Ne znam ko je ovo postavio u žičetinu. Poznato mjesto šuplji kamen. On je još jednom ranog dana u prirodi, malo za nas ranije, idemo stignuti u sredan. Ovdje je ostalo malo sitnih kamenja, ovo mi blizu kuće, pa nije to mnogo mogu kad bilo. Ovo malo sitnih kamenja da pomjerim s puta, staze. Pa kao cijeli dan, pakle na način vrućinama, da sreća danas mi cijeli, tokom cijelog dijela staze, bila mi je staza u hladovini, već sutra izlazim na sunce opet. Lijeku. I da pomenem već ova staza kojim ja idem do Grlice. Sad sam upravo čuo tu informaciju, to je stara staza od Ilira, znači obrasla znači u šumetinu. Neće očistit ćemo ova stara ilirska staza, istorijska staza.